Nikada neću zaboraviti noć kada sam se probudio na kamenom podu sa zavezanim rukama dok me je 6 staraca promatralo u tišini. Ali da biste razumjeli kako sam došao do tog trenutka, moram vam ispričati o San Vigiliju del Descanso, selu gdje nitko ne spava u krevetima već više od 100 godina. I vjerujte mi, kada sam otkrio zašto, shvatio sam da postoje tradicije koje nisu kulturna baština, nego zatvori prerušeni u običaje. Moje ime je Marko Valdivia. Antropolog sam specijaliziran za izolirane zajednice u Andama. 15 godina dokumentiram udaljena sela, ali ništa me nije pripremilo za ono što sam našao u San Vigiliju. Prije nego nastavim s pričom, moram vas zamoliti nešto važno. Pretplatite se na ovaj kanal i aktivirajte zvonce, jer ono što ću vam otkriti nećete naći dokumentirano ni u jednom službenom arhivu. Nijedno sveučilište vas to neće naučiti, a vlasti preferiraju da ove priče ostanu zakopane u planinama. Više ljudi mora znati istinu o onome što se događa na mjestima gdje moderni svijet ne dopire. Sve je počelo u ožujku 2019. Bio sam u Ayacuchu i završavao studiju o tradicionalnim tekstilima kada mi je na tržnici prišla starija žena. Nosila je odjeću drugačiju od one u regiji, tamniju, s vezom kojeg nisam prepoznao. Pogledala me je uporno i rekla nešto čudno. Vi proučavate zaboravljena sela, zar ne? Onda morate upoznati San Vigilio del Descanso prije nego bude prekasno. Upitao sam je gdje se nalazi to mjesto. Odmahnula je glavom. Nije na kartama. Nalazi se tamo gdje se planine zatvaraju poput ruku u molitvi. Ali ako odete, zapamtite ovo. Nikada ne spavajte u krevetu. Prije nego što sam mogao postaviti više pitanja, nestala je u gomili. Proveo sam 2 tjedna istražujući. San Vigilio se nije pojavio ni u jednom službenom registru nakon 1910. Našao sam spomen u dnevniku Isusovačkog misionara iz 1887. koji je opisivao naselje pokajnika u planinama, čudne ljude koji spavaju na podu iz razloga koje odbijaju objasniti. Ništa više. Kao da je selo namjerno izbrisano iz povijesti. To me zainteresiralo dovoljno da organiziram ekspediciju. Unajmio sam 2 lokalnih vodiča, Julija i Estebana, koji su poznavali stare rute. Nitko nije čuo za San Vigilio, ali kada sam opisao približnu lokaciju prema koordinatama iz misionarovog dnevnika, Julio je problijedio. Tu zonu zovemo tišina, rekao je. Pastiri izbjegavaju odvesti tamo životinje. Kažu da ovce postanu nervozne, a psi odbijaju ući. Ponudio sam mu duplo od uobičajene tarife. Nevoljko je prihvatio. Krenuli smo 14. travnja. Putovanje je trajalo 4 dana kroz staze sve uže i manje korištene. Vegetacija je nestajala dok nisu ostale samo sive stijene i teško nebo. 4. dana u sumrak Julio se naglo zaustavio. Ovdje ostajem, objavio je. Ono je vaše selo. Pokazao je prema uskoj dolini. S naše pozicije mogao sam vidjeti skup kamenih građevina nagomilanih uz obronke planine, kao da se selo željelo stopiti sa stijenom. Nije bilo dima iz kuhinja, nisu se vidjele životinje, nije bilo zvukova. Tišina je bila apsolutna i neprirodna. Esteban i Julio su postavili kamp pola sata udaljenosti. Doći ćemo po vas za 3 dana, rekao je Julio. Ni minutu više. Gledao sam ih kako odlaze dok je sunce zalazilo, ostavljajući me samog pred San Vigiliom del Descanso. Spustio sam se u selo sa svojim ruksakom i opremom za snimanje. Prve kuće bile su napuštene, s otvorenim vratima i praznim prozorima poput očnih duplja. Unutrašnjost svake pokazivala je isti čudan obrazac. Bilo je namještaja, stolova, stolica, čak i polica s predmetima, ali niti jednog kreveta. Umjesto toga, u centru svake sobe nalazili su se ravni kameni raspoređeni na podu s presavljenim pokrivačima povrh njih. Bilo je točno kako je žena s tržnice opisala. Nastavio sam dalje.
Selo je bilo veće nego što se činilo odozgo, s uskim ulicama koje su vijugale između zgrada od 2 i 3 kata. Sve strukture bile su od sivog kamena, bez boje, bez ukrasa. Na središnjem trgu našao sam prvi znak života. Fontanu s vodom koja je tekla, s čistom vodom. Netko je održavao tu fontanu, netko je živio ovdje. Što tražiš, stranče? Glas me natjerao da se naglo okrenem. Muškarac od 60 godina promatrao me s ulaza kuće. Bio je mršav, s kožom štabljenom planinskim suncem i očima neobično budnima za nekoga njegove dobi. Nosio je jednostavnu, ali čistu odjeću, sve u sivilim i crnim tonovima. Predstavio sam se, objasnio svoju profesiju, svoj interes za izolirane zajednice. Proučavao me je u tišini dugi trenutak. Ja sam Tadeo, čuvar sjećanja, rekao je konačno. Prošlo je 8 godina otkako nitko nije došao izvana. Tko ti je pričao o San Vigiliju? Ispričao sam mu o ženi na tržnici. Tadeo je polako kimnuo. Lucija, bila je moja sestra, umrla je prije 2 mjeseca. Njegov glas nije pokazao emociju. Vjerovala je da naša tajna mora biti poznata prije kraja. Ja nisam siguran, ali već kad si ovdje, možeš ostati. Imamo 3 pravila za posjetitelje. Prvo, poštuj naše običaje bez osuđivanja. Drugo, ne fotografiraj stanovnike bez dozvole. Treće, napravio je značajnu pauzu. Nikada, ni pod kojim okolnostima, ne spavaj u krevetu ili na bilo kojoj povišenoj površini. Samo na podu, kao mi. Što bi ti učinio na mom mjestu? Bi li prihvatio ostati na mjestu s takvim čudnim pravilima? Ili bi se odmah vratio? Napiši mi u komentarima što bi učinio. Upitao sam ga zašto to pravilo o podu. Tadeo je odmahnuo glavom. Prvo moraš zaslužiti pravo da znaš. Ostani 3 dana. Promatraj. Ako na kraju još uvijek želiš razumjeti, vijeće starješina će odlučiti možeš li saznati našu priču. Dodijelio mi je praznu kuću na istočnom kraju sela. Unutrašnjost je bila oskudna. Stol, 2 stolice, pećna drva i u centru ravni kameni s pokrivačima. Ništa više. Ta prva noć bila je neugodna. Kamenje je bilo hladno i tvrdo čak i s pokrivačima. Trebalo mi je sate da zaspim, a kada sam, moji snovi bili su uznemirujući, puni uskih hodnika i šaputanja koje nisam mogao razumjeti. Probudio sam se u zoru s cijelim bolnim tijelom. Selo je oživjelo sa sunčevom svjetlošću. Bilo je oko 40 stanovnika, većina staraca, neki odrasli srednje dobi, vrlo malo mladih. Svi su se kretali s gotovo ritualnom preciznošću. Izvlačili su vodu iz fontane u isto vrijeme, metli svoje pragove prateći isti obrazac, pozdravljali se istim frazama. Bilo je poput promatranja koreografije vježbane kroz generacije. Tijekom prvog dana dokumentirao sam njihove rutine. Radili su u malim vrtovima na terasama izvan sela, uzgajali neke koze, tkali. Sve vrlo tradicionalno. Osim jednog detalja, svaka osoba koju sam promatrao pokazivala je znakove kroničnog iscrpljenosti. Duboke podočnjake, spore pokrete, izvjesnu odsutnost u pogledu. I svi, bez iznimke, spavali su direktno na podu. Poslije podne mi je prišla djevojčica od oko 8 godina. Zvala se Renata i bila je najmlađa osoba koju sam vidio u selu. Je li istina da vani ljudi spavaju u krevetima? Upitala me je sa širom otvorenim očima. Rekao sam joj da jest. I nemaju strah? Nisam razumio pitanje. Strah od čega? Pogledala je oko sebe kao da se uvjerava da je nitko ne čuje. Strah od onoga što se događa kada spavaš visoko, šapnula je. Prije nego što sam mogao postaviti još pitanja, starija žena ju je oštro pozvala. Renata je potrčala ne osvrnuvši se. Drugu noć spavao sam malo bolje ili je možda moje tijelo jednostavno odustalo od umora. Imao sam čudne snove ponovno, ovaj put življe. Sanjao sam da sam u svojoj praznoj kući, ali se strop približavao sve više i više, pritiskajući prema dolje, a ja se nisam mogao pomaknuti s kamenja na podu.
Probudio sam se znojni u 3 ujutro. Kada sam izišao iz kuće da udahnem zraka, primijetio sam nešto uznemirujuće. Svi prozori sela okrenuti ulici bili su osvijetljeni svijećama. I u svakom sam mogao vidjeti potpuno nepomičnu figuru koja gleda prema van, kao stražari. Izbrojao sam najmanje 20 ljudi koji rade isto. Nitko nije govorio, nitko se nije micao, samo su promatrali tamu. Vratio sam se unutra, ali više nisam mogao spavati. U zoru, kada sam upitao Tadea o noćnim stražarima, pogledao me je nečitljivim izrazom. Stari je običaj, rekao je. Netko uvijek mora stražariti, posebno noću. Stražariti što? Inzistirao sam. Da nitko ne prekrši pravila, odgovorio je. I nije rekao više. Drugog dana istražio sam periferiju sela. Našao sam zgradu veću od ostalih, djelomično izgrađenu u planinskoj stijeni. Vrata su bila zatvorena starim lokotom, prozori zabarikarirani, ali na vratima je bila urezana natpis u drvu, gotovo izbrisana vremenom. Kuća ispravke, 1891. Kada sam se vratio u centar, Tadeo me je čekao. Vidim da si našao kuću ispravke, rekao je. Ta građevina je srce naše priče, ali da bi je razumio, prvo moraš znati kako je sve počelo. Pozvao me je u svoju kuću te večeri na večeru. Doći će ostali starješine iz vijeća. Odlučili smo da možeš saznati našu istinu. Bili imao hrabrosti ostati za taj sastanak, znajući da se nešto duboko čudno događa u tom selu? Reci mi svoje mišljenje u komentarima. Te večeri predstavio sam se u Tadeovoj kući u 7. Osim njega, bilo je još 5 starješina, 3 muškarca i 2 žene, svi stariji od 70 godina. Sjeli smo na pod oko niskog stola. Svjetlo svijeća bacalo je duge sjene na kamene zidove. Tadeo je počeo govoriti. San Vigilio del Descanso osnovan je 1747. od obitelji koje su bježale od građanskog rata. Željele su mir, izolaciju, jednostavan život. 40 godina bilo je normalno selo. Ljudi su spavali u krevetima kao i na bilo kojem drugom mjestu. Sve dok nije stigao Don Severino Urrutia 1789. Jedna od starica, Domitila, nastavila je priču. Don Severino bio je liječnik iz Lime, studirao je u Europi, čitao o novim metodama za liječenje mentalnih bolesti. Došao je u San Vigilio govoreći da želi umiroviti se, živjeti u miru. Činilo se dobrim čovjekom, obrazovanim, velikodušnim. Donirao je novac za popravak crkve, donio lijekove, učio djecu čitati. Tijekom 2 godine bio je najpoštovaniji čovjek u selu. Drugi starac, Primitivo, preuzeo je riječ. Njegov glas je lagano drhtao. Ali Don Severino je imao obsesiju. Vjerovao je da je čovječanstvo bolesno zbog ponosa. Govorio je da je čin spavanja podignutog od poda u krevetima manifestacija tog ponosa, negiranje naše prirodne skromnosti. Počeo je držati propovjedi u crkvi o tome. U početku su ljudi slušali iz pristojnosti, ništa više, ali Don Severino je bio uvjerljiv, vrlo uvjerljiv. Tadeo je nastavio. 1891. bila je epidemija groznice u selu. Umrlo je 12 ljudi, većina djeca. Don Severino je iskoristio strah. Rekao je da je epidemija Božja kazna za naš ponos, za spavanje podignutim kao da smo bolji od zemlje koja nas nosi. Predložio je eksperiment. Obitelji koje prihvate spavati na podu mjesec dana bit će zaštićene od bolesti. I ponudio je nešto više. Platit će iz vlastitog novca svakoj obitelji koja sudjeluje. Nagnuo sam se naprijed. I je li uspjelo? Domitila se gorko nasmijala. Naravno da nije. Epidemija je bila tifus, uzrokovan kontaminiranom vodom, ali Don Severino je bio lukav. On je kontrolirao tko pije iz kojeg izvora. Obitelji koje su spavale na podu pile su iz novog izvora koji je sam iskopao. One koje su ostale u krevetima pile su iz starog bunara koji je on namjerno kontaminirao otpadom. Osjetio sam jezu kako mi prolazi leđima. On je namjerno kontaminirao vodu.
Otkrili smo to desetljećima kasnije, rekao je Primitivo. Ali u tom trenutku činilo se čudom. Obitelji spoda nisu se razbolile. One iz kreveta jesu, prestrašeni, svi su uništili svoje krevete, cijelo selo prihvatilo je Don Severinovo pravilo. Tadeo je pokazao prema prozoru u smjeru kuće ispravke. Ali to je bio samo početak. Kada je cijelo selo spavalo na podu, Don Severino je uspostavio više pravila. Rekao je da kako bi održali čistoću skromnosti, moramo se međusobno nadzirati. Bilo tko pokuša spavati podignut čak i nekoliko centimetara od poda, bit će odveden u kuću ispravke na reedukaciju. Što se događalo u toj kući? Upitao sam, iako dio mene nije htio znati. Tišina koja je uslijedila bila je teška. Konačno Domitila je progovorila, slomljenim glasom. Don Severino je svoje metode nazivao terapijom skromnog preusmjeravanja. Oni koji su prekršili pravilo bili su zatvoreni u podrume ispod kuće ispravke, podrume duboko ukopane u stijenu. Ostavljao ih je tamo dane, ponekad tjedne, u potpunoj tami, prisiljavajući ih da spavaju na hladnom i vlažnom kamenu. Davao im je minimalno vode i hrane, tjerao ih je da slušaju snimke vlastitog glasa koji im ponavlja da su ponosni, da zaslužuju patiti, da ih samo zemlja može spasiti od njihove arogancije. Primitivo je dodao, i kada bi izašli, bili su promijenjeni, slomljeni, više nisu ništa preispitivali. Spavali su na podu sa zahvalnošću. Neki su čak branili Don Severina, govorili da ih je spasio od njih samih. Bože moj, šapnuo sam, koliko je to trajalo? Don Severino je umro 1923. rekao je Tadeo. Živio je do 82. godine, kontrolirajući ovo selo svaki dan tih 34 godine. Kada je umro, nadali smo se da će sve završiti. Ali do tada 3 generacije bile su odgojene pod njegovim pravilima. Djeca koja su odrasla spavajući na podu, nadzirući svoje susjede, plašeći se kuće ispravke, ta djeca postala su odrasli koji nisu poznavali drugi način života. Poznaješ li neki slučaj u svojoj regiji gdje su opresivne tradicije nastavile kroz generacije? Podijeli svoju priču u komentarima. Teško mi je bilo procesirati ono što sam slušao, ali to je bilo prije više od 100 godina. Zašto nastavljate s pravilom? Don Severino je mrtav, prijetnja je prestala. 6 staraca pogledalo se međusobno. Bila je Domitila koja je konačno progovorila, jer strah koji je posijao nikada nije umro s njim. Vidiš, prije nego što je preminuo, Don Severino je učinio nešto vrlo pametno i vrlo okrutno. Okupio je selo i rekao im da iako on umre, njegov duh će vječno nadzirati. Rekao je da će bilo tko se vrati spavanju u krevetu biti posjećen njegovom suštinom, da će patiti od strašnih noćnih mora, bolesti, ludila. I kako bi osigurao da mu vjeruju, otrovao je 3 osobe koje su se počele buniti, čineći da izgleda kao da su nadnaravno kažnjene. Primitivo je nastavio, godinama je narod imao previše straha da pokuša. A kada bi netko konačno se usudio, isti susjedi bi ih prijavili iz straha da budu kažnjeni također. Kuća ispravke nastavila se koristiti do 1967. Moj otac je bio tamo zatvoren kada sam imao 10 godina. Samo zato što je napravio drvenu platformu od 5 cm visine da izolira svoje pokrivače od vlažnog poda. Bio je zatvoren 12 dana. Izašao je drugačiji, tih, uplašen. Umro je 2 godine kasnije bez da je ponovno normalno govorio. Osjećao sam mučninu. I nitko nije pokušao pobjeći, otići vlastima. Tadeo je odmahnuo glavom. Udalji smo 4 dana od bilo kojeg sela s vlastima, a rijetki koji su pokušali otići bili su vraćeni natrag, optuženi za izdajnike. U 50-ima političko nasilje u Peruu učinilo je da ova izolacija izgleda zaštitna. Vanjski svijet bio je opasan, ovdje smo bili sigurni ako smo slijedili pravila. Vanjski strah pojačao je unutrašnji strah. Dakle,
Sve ovo, rekao sam, pokazujući oko sebe, cijela ova tradicija spavanja na podu, noćno nadziranje, sve, nasljeđe je jednog ludog čovjeka koji je manipulirao i mučio cijelo selo. Da, rekao je Tadeo jednostavno, i najgore je što većina ljudi ovdje to više ne preispituje. Rođeni su u ovome, odrasli u ovome. Za njih je to jednostavno kako se stvari rade. Samo rijetki koji se sjećamo priča naših djedova razumijemo porijeklo. Zato je moja sestra Lucija tražila tebe. Željeli smo da netko izvana dokumentira ovo prije nego svi umremo i istina se potpuno izgubi. Pogledao sam njihova umorna lica, obilježena desetljećima spavanja na hladnom kamenu. Zašto jednostavno ne prestanete s tim? Vi znate istinu, mogli biste napraviti krevete sutra. Tišina koja je uslijedila bila je još teža nego prije. Konačno, jedna od starica koja nije govorila Kasilda rekla je nešto što me je smrzlo do kostiju. Neki od nas smo pokušali. Prije 10 godina 5 obitelji odlučilo je da je dosta. Napravili smo jednostavne krevete madrace od vune. Prvu noć kada smo spavali u njima. Napravila je pauzu s očima punim suza. Prvu noć ostatak sela okružio nam je kuće. Udarali su bubnjeve, vikali, bacali kamenje na prozore. Govorili su da osuđujemo cijeli San Vigilio, da će kazna pasti na sve zbog nas. Trećeg dana, nastavila je, spalili su krevete na središnjem trgu. Nisu nam nanijeli fizičku štetu, ali poruka je bila jasna. Nema bijega. Mi smo zatvorenici tradicije stvorene od mrtvog čudovišta prije 100 godina, a zatvor održavaju ne lanci, već strah koji smo naslijedili od generacije do generacije. Ustao sam, trebao sam zrak. Izašao sam iz Tadeove kuće i hodao po mračnim ulicama San Vigilija. Prozori su ponovno bili osvjetljeni, s tihim figurama koje stražare. Sada sam razumio što stražare. Ne vanjske prijetnje, već svoje vlastite susjede. Nadziru jedni druge kako bi osigurali da nitko ne prekrši pravilo, tako perpetuirajući vlastiti zatvor. Došao sam do kuće ispravke. Zatvorena vrata kao da su sadržavala desetljeća patnje. Stavio sam ruku na staro drvo i osjetio nešto što nisam očekivao. Bijes. Bijes za sve uništene živote, za djecu koja su odrasla u strahu, za odrasle koji nikad nisu poznavali ništa osim hladnog kamena pod svojim tijelima. Kada sam se vratio u svoju dodijeljenu kuću, Renata, djevojčica koja mi je govorila prvog dana, čekala je vani. Gospodine Marko, rekla je tihim glasom, je li istina da vani ljudi nemaju strah od spavanja? Kleknuo sam da budem na njenoj visini. Istina je, Renata, vani ljudi spavaju gdje žele, kako žele, bez straha. Njene oči napunile su se suzama. Ja želim otići odavde kada odrastem. Želim spavati u krevetu jednom prije nego umrem. Je li loše željeti to? Uzeo sam joj ruke. Ne, Renata, nije loše uopće. To je najhumanije što sam čuo na ovom mjestu. Što bi rekao Renati u mojoj situaciji? Misliš li da sam postupio ispravno? Napiši mi u komentarima. Djevojčica je potrčala kada je čula korake koji se približavaju. Bio je Tadeo. Vidim da već razumiješ našu situaciju, rekao je. Sutra je tvoj posljednji dan ovdje prema dogovoru s tvojim vodičima. Ali postoji nešto više što moraš znati prije nego odeš. Nešto što nismo rekli ni ostalim starješinama. Odveo me je u svoju kuću. Ovaj put bili smo sami. Iz džepa svoje jakne izvadio je stari bilježnicu sa požutjelim stranicama i istrošenom kožnom koricama. Ovo je osobni dnevnik Don Severina Urrutije, rekao je. Našao sam ga prije 20 godina, sakriven u tajnom odjeljku kuće ispravke kada smo radili popravke. Otvorio je bilježnicu drhtavim rukama. Rukopis je bio uredan, pedantan, nekog obrazovanog i metodičnog. Počeo je čitati naglas. Dan 47 eksperimenta. Subjekti reagiraju točno kako sam predvidio.
Strah od bolesti stvorio je savršen otvor u njihovim psihološkim obrambama. Implementirao sam sljedeću fazu, asocijaciju ponašanja s božanskom posljedicom. Zanimljivo je promatrati kako ljudski kada je dovoljno uplašen, pripisuje magični kauzalitet događajima potpuno kontroliranim od mene. Tadeo je preskočio nekoliko stranica. Slušaj ovaj drugi upis, 2 godine kasnije. Kuća ispravke je moje remek djelo. Ne trebam droger ni ekstremno nasilje. Jednostavno senzorna deprivacija, verbalno ponavljanje i moć izolacije. Subjekt izložen ovim uvjetima tijekom 10 dana izlazi potpuno reprogramiran. Stvorio sam sustav koji se samo perpetuira. Reformirani postaju revni čuvari istih pravila koja su ih slomila. Prelijepo je u svojoj efikasnosti. Želudac mi se preokrenuo. Bio je psihopat, eksperimentirao je s vama. Gore od toga, rekao je Tadeo, prebacujući na drugu stranicu. Pročitaj ovo sam. Proslijedio mi je bilježnicu. Upis je bio datiran 1918. Pročitao sam naglas. Danas sam navršio 77 godina. Pitam se hoću li se sjećati ovog trenutka kada dođe neizbježno mentalno propadanje starosti. Ali nije važno. Moj društveni eksperiment premašio je sva očekivanja. Dokazao sam svoju hipotezu. Dovoljno traumatizirana populacija će prenijeti svoju traumu kao kulturu. Djeca rođena u ovom sustavu ne dovode ga u pitanje, jer je to njihova normalnost. Za 3 generacije više nitko se neće sjećati da je San Vigilio ikad bio drugačiji. Pravilo poda će postati identitet, plemenski ponos, sveta tradicija. I sve je počelo s lažju koju sam rekao prije 29 godina. Ja sam u biti tvorac religije. Nije li to fascinantno? Zatvorio sam bilježnicu, osjećajući gađenje. Zašto si čuvao ovo? Zašto nisi pokazao selu? Tadeo je uzeo dnevnik natrag. Jer da sam, uništio bih onu malu koheziju koja nam je ostala. Neki ljudi ovdje još uvijek štuju uspomenu na Don Severina kao spasitelja. Da otkriju da je sve bio okrutan eksperiment, da je njihova patnja bila namjerno uzrokovana intelektualnom zabavom bolesnog čovjeka, ne znam kako bi reagirali. Moglo bi biti oslobađajuće ili bi moglo potpuno fragmentirati ono što ostaje od ove zajednice. Ali istina bi ih trebala osloboditi, inzistirao sam. Bi li trebala? Upitao je Tadeo. Marko, imam 73 godine. Spavao sam na hladnom kamenu svaku noć svog života. Moja leđa su trajno oštećena. Moji kukovi mi uzrokuju stalnu bol. Da mi sutra kažeš da mogu spavati u krevetu, moje tijelo vjerojatno ne bi znalo kako se prilagoditi. A moj um asocira sa sigurnošću. Kada sam pokušao spavati u krevetu prije 10 godina, imao sam napade panike. To nije bio Don Severino koji me kažnjava iz groba. To je bio moj vlastiti mozak, kondicioniran 70 godina koji odbija promjenu. Sjedio sam u tišini, procesirajući ovo. Dakle, što činim s ovom informacijom? Zašto mi je pričaš? Da je dokumentiraš, rekao je Tadeo. Da pišeš o nama. Da svijet zna da mjesta kao San Vigilio postoje. Ne da nas spasi. Prekasno je za većinu nas. Ali možda tvoj rad spriječi druga sela da padnu u ruke ljudi kao Don Severino. Možda pomogne mladim ljudima kao Renata razumjeti da zaslužuju pobjeći, da vanjski svijet nije opasniji od zarobljenosti u tradiciji izgrađenoj na traumi i kontroli. Te noći, mojoj posljednjoj u San Vigiliju, nisam mogao spavati. Ostao sam budan na hladnim kamenima, gledajući strop, misleći na sve ljude koji su spavali ovako generacijama, misleći na djecu koja nikad neće poznavati udobnost madraca, na starce čija su leđa trajno zgrbljena od tvrdog poda, na umove koji su bili oblikovani strahom prerušenim u tradiciju. Oko 2 ujutro čuo sam zvuk vani. Pogledao sam kroz prozor i vidio nešto što mi je zaustavilo dah, 6 figura s kapuljačama koje hodaju u procesiji prema kući ispravke.
Nosili su svijeće i hodali u potpunoj tišini. Prepoznao sam jedno lice na svjetlu svijeće. Bio je Primitivo, jedan od starješina iz vijeća. Tiho sam izašao i slijedio ih držeći distancu. Figure su stale pred kućom ispravke. Primitivo je izvadio stari ključ i otvorio bravu. 6 ih je ušlo. Znatiželja me je nadvladala. Pristupio sam bočnom prozoru, djelomično otklonjenom. Ono što sam vidio unutra natjeralo me da zadržim dah. Unutrašnjost kuće ispravke bila je osvjetljena desecima svijeća. Zidovi su bili prekriveni starim fotografijama, isječcima iz novina i crtežima. Ali ono što je dominiralo prostorom bio je ogroman portret Don Severina Urrutije, obješen na stražnjem zidu kao da je svetac. 6 staraca kleknulo je pred portret. Primitivo je počeo govoriti. Oče Severino, učitelju skromnosti, čuvaru naše čistoće, počastvujemo te ove noći kao svaki mladi mjesec. Potvrđujemo našu predanost zemlji, odričemo se ponosa uzdizanja, prihvaćamo tvoju vječnu mudrost. Ostalih 5 ponovilo je u kor. Prihvaćamo tvoju vječnu mudrost. Udaljio sam se u šoku. Čak i znajući istinu o Don Severinu, čak i pročitavši njegov dnevnik kako priznaje svoju okrutnost, neki starci ga još uvijek štuju. Kondicioniranje je bilo toliko duboko da istina nije mogla prodrijeti. Tadeo je bio u pravu. Pokazivanje dnevnika cijelom selu možda ne bi oslobodilo nikoga. Neki su preferirali udobnost laži kojom su živjeli cijeli život. Bili otkrio potpunu istinu selu, riskirajući uništenje njihove kohezije, ili bi čuvao tajnu kao Tadeo. Nemoguća je odluka, zar ne? Reci mi što bi učinio. Vratio sam se u svoju kuću i spakirao stvari. U zoru Tadeo je došao da se oprosti. Vidio si ceremoniju sinoć, rekao je, nije bilo pitanje. Zato sam te zamolio da dokumentiraš sve. Jer čak među nama koji znamo istinu, postoje oni koji biraju iluziju. Don Severino je bio u pravu u jednoj stvari, stvorio je nešto što se samo perpetuira. Ne treba njegovu fizičku prisutnost, živi u našim strahovima, u našim navikama, u našoj nesposobnosti zamišljanja nečeg drugačijeg. Što će se dogoditi s Renatom i drugom djecom? Upitao sam. Tadeo je pogledao prema planinama. To je pitanje koje me održava budnim. Doslovno, jer ne mogu im dati drugačiju budućnost dok smo ovdje. Zato govorim Renati da studira, da nauči sve što može, da kada napuni 18, ode i nikad se ne vrati. To je jedino što mogu učiniti. Oprostili smo se sa stiskom ruke. Dok sam se penjao stazom natrag, pogledao sam San Vigilio del Descanso posljednji put. Selo je izgledalo tako mirno odozgo, tako pitoresko u svojoj izolaciji. Nitko tko ga vidi izdaleka ne bi zamišljao nevidljivi zatvor koji je sadržavao. Julio i Esteban čekali su na našoj točki sastanka. Jeste li našli ono što ste tražili? Upitao je Julio. Rekao sam mu da jesam, ali da sam našao puno više nego što sam očekivao. Tijekom povratnog putovanja nisam puno govorio. Moj je još bio u San Vigiliju, s Renatom, s Tadeom, sa svim ljudima zarobljenima u sustavu koji nisu ni prepoznavali kao zatvor. Kada sam stigao u Ayacucho, proveo sam 2 tjedna zatvoren u hotelu pišući sve. Dokumentirao sam svaki razgovor, svaki detalj sela, prepisao unose iz dnevnika Don Severina. Poslao sam kopije na 3 različita sveučilišta i 2 organizacije za ljudska prava. Morao sam da ova priča bude zabilježena na više mjesta u slučaju da mi se nešto dogodi. 6 mjeseci kasnije dobio sam pismo. Bilo je od Tadea. Pismo je bilo kratko. Marco, hvala što si održao obećanje da dokumentiraš našu povijest. Imam vijesti. Renata je otišla iz sela. Jedne noći jednostavno je uzela neke stvari i hodala prema civilizaciji. Trajalo je 4 dana, ali uspjela je. Sada je s dalekim rođacima u Cuscu, ide u školu. Spava u krevetu svaku noć i piše nam sretna pisma. Ona je prva osoba u 4 generacije koja je uspješno pobjegla iz San Vigilija.
Njena hrabrost inspirirala je druge 3 mlada da planiraju vlastiti odlazak. Možda, samo možda, ova generacija će biti posljednja koja spava na podu. Možda je tvoja dokumentacija naše priče dala im dozvolu da zamisle nešto drugačije. Plakao sam kada sam pročitao to pismo. Plakao sam za Renatu, za njenu hrabrost, za njenu jednostavnu želju spavanja u krevetu. Plakao sam za sve one koji nisu mogli pobjeći, za one koji su umrli ne poznavajući ništa osim hladnog kamena pod svojim tijelima. I plakao sam zbog toga koliko je lako zarobiti ljude u sustavima kontrole kada kontrolu prerušiš u tradiciju, kulturu ili zaštitu. Ali ova priča ne završava ovdje. 2 godine nakon mog posjeta vratio sam se u San Vigilio. Ovaj put s malim timom socijalnih radnika i psihologa specijaliziranih za zajedničku traumu. Osigurali smo fondove od međunarodne nevladine organizacije da ponudimo dobrovoljnu pomoć selu, madrace, jednostavne krevete i najvažnije grupnu terapiju kako bi ljudima pomogli procesirati kondicioniranje koje su doživjeli. Tadeo nas je dočekao, ali njegov izraz bio je mračan. Kasno stižete, rekao je. Prije 3 mjeseca Primitivo i 5 drugih staraca zatvorili su se u kuću ispravke. Rekli su da će održavati molitvu pročišćenja tjedan dana. 7. dana, kada smo otvorili vrata, a njegov glas se slomio. Svih 6 je bilo mrtvo. Gladovanje, dehidracija, hipotermija. Kaznili su sami sebe do smrti, ponavljajući iste tehnike koje je Don Severino koristio na njihovim precima. Užas tog otkrića pogodio me je kao šaka. Zašto? Jer su čuli da vi dolazite, objasnio je Tadeo. Čuli su da ćete donijeti krevete, da ćete pokušati promijeniti naše običaje. Za njih je to bilo skrnavljenje. Više su voljeli umrijeti kao mučenici tradicije, nego vidjeti San Vigilio, okaljan modernom udobnošću. Tada sam istinski razumio dubinu štete. Don Severino nije samo stvorio besmisleno pravilo. Stvorio je sustav vjerovanja toliko ukorijenjen da bi neki ljudi doslovno izabrali smrt prije nego ga napuste. Uz pomoć Tadea i nekih mlađih odraslih iz sela uspostavili smo postupni program. Nismo prisilili nikoga da se promijeni. Jednostavno smo učinili krevete dostupnima za one koji ih žele. Ponudili smo terapiju za one koji su bili spremni. I najvažnije, dokumentirali smo sve, stvorili kompletni povijesni arhiv San Vigilija, uključujući dnevnik Don Severina. Od 34 stanovnika koji su ostali, 17 ih je eventualno prihvatilo krevete. Ostalih 17, svi stariji od 60 godina, odlučili su nastaviti spavati na podu. Poštovali smo njihovu odluku. Ne može se poništiti 70 godina kondicioniranja u nekoliko mjeseci, a za neke se nikad neće poništiti. Ali djeca, rijetka koja su ostala, sva su odmah prihvatila krevete. I po prvi put u 130 godina bila su djeca u San Vigiliju del Descanso, koja su odrasla spavajući podignutim od poda. Bez straha, bez noćnog nadzora, bez sjene Don Severina Urrutije nad njihovim snovima. Godinu dana nakon uspostavljanja programa, kuća ispravke pretvorena je u muzej. Muzej traume, manipulacije, kako jedan čovjek može iskriviti cijelu zajednicu. Zidovi sada pokazuju unose iz dnevnika Don Severina uz svjedočanstva preživjelih. Portret, kojeg su starci štovali uklonjen, je i zamijenjen fotografijama žrtava. Umorna lica ljudi koji su živjeli cijele živote na podu, jer je jedan čovjek odlučio igrati Boga. Tadeo je umro 3 godine nakon mog prvog posjeta. Do kraja je spavao na podu. Ali mi je priznao u svojim posljednjim danima da je kupio krevet za Renatu, da ga je držao u tajnosti u svojoj kući, čekajući dan kada bi se mogla vratiti i konačno spavati podignutom u San Vigiliju, selu koje je morala napustiti da bi bila slobodna. Renata se vratila za Tadeov pogreb. Sada ima 17 godina, studira medicinu u Cuscu i sanja da se jednog dana vrati kao doktorica da pomogne svom selu.
Te noći spavala je u krevetu koji je Tadeo čuvao za nju. Rekla mi je da je plakala cijelu noć, ne od tuge, već od olakšanja, osjećaja da se konačno krug zatvorio. Danas San Vigilio del Descanso više nije potpuno izoliran. Postoji zemljana cesta koja povezuje s glavnom cestom, instalirana prije 2 godine. Neki mladi stanovnici imaju mobitele, vanjski svijet počeo se procjeđivati i s njim sporo raspadanje tradicije rođene iz okrutnosti i održavane strahom. Ali priča San Vigilija me naučila nešto što nikad neću zaboraviti. Najefikasnija kontrola je ona koju ljudi primjenjuju na sebe same. Don Severino nije trebao biti živ da održi svoj eksperiment funkcionirajućim stoljeće. Samo je trebao zasaditi dovoljno straha, dovoljno traume, dovoljno kondicioniranja. Ostatak ljudi su učinili za njega, nadzirajući jedni druge, kažnjavajući jedni druge, zatvarajući jedni druge u ime tradicije i čistoće. Koliko naših vlastitih tradicija je ovakvo? Koliko stvari činimo jer uvijek su se tako radile bez preispitivanja njihovog porijekla? Koliko nas živi u nevidljivim zatvorima, izgrađenima prije generacija od ljudi s vlastitim agendama, a održavanih od nas samih, bez da čak i shvatimo? To su pitanja koja me sada održavaju budnim. Ne strah od duhova ili demona, već strah od ljudskih sustava kontrole koji prerušavaju opresiju kao kulturu, koji transformiraju traumu u tradiciju, koji čine žrtve vlastitim tamničarima. Posljednji put kada sam posjetio San Vigilio, prije 6 mjeseci, samo je 9 izvornih stanovnika ostalo. Ostali su umrli ili se preselili. Ali bilo je nešto novo. 5 mladih obitelji iz obližnjih sela preselilo se tamo, privučeno mirom planina i jeftinim kućama. Te obitelji nisu poznavale potpunu priču San Vigilija. Njihova djeca trčala su ulicama koje su prije bile pune tišine i nadzora. I sve, apsolutno sve, spavale su u krevetima. Muzej sada prima povremene posjetitelje. Istraživači, studenti antropologije, neki znatiželjni turisti, svi izlaze uznemireni, preispitujući vlastite pretpostavke o tradiciji i kulturi. I to, vjerujem, je točno ono što je Tadeo želio kada me je zamolio da dokumentiram njegovu priču. Jer prava pobjeda nad Don Severinom Urrutiom nije jednostavno da ljudi San Vigilija sada spavaju u krevetima. To je da poznaju svoju potpunu povijest. Znaju točno kako i zašto su bili manipulirani. Znaju da njihova tradicija nije bila sveta već nametnuta. Znaju da njihova patnja nije bila nužna već orkestrirana i to znanje, ta dokumentirana i očuvana istina, jedini je način osiguranja da se nikad više ne dogodi. Ni u San Vigiliju, ni na bilo kojem drugom mjestu gdje karizmatična i okrutna osoba pokuša igrati s ljudskim životima kao da su dijelovi eksperimenta. Ponekad još imam noćne more. Ne o duhovima ili kletvama, već o primitivu i ostalih 5 staraca koji polako umiru u kući ispravke, uvjereni do kraja da počastvuju svetu tradiciju kada su zapravo ispunjavali posljednju i najokrutniju proročanstvo Don Severina. Da će njegov eksperiment kontrolirati ih čak i nakon njegove smrti, čak i nakon njihovih vlastitih života. To je priča San Vigilio del Descanso, sela koje je zabranilo spavanje u krevetu. Nema demona ovdje, nema nadnaravnih opsjednutosti. Samo potpuno ljudski užas manipulacije, kontrole i generacijske traume. Samo dokaz da su ponekad najjači zatvori oni koje gradimo u vlastitim umovima, oni koje nasljeđujemo bez preispitivanja, oni koje branimo jer ne možemo zamisliti ništa drugačije. I ako se pitaš zašto sam podijelio ovu priču s tobom, jer vjerujem da svi trebamo ispitati vlastita uvjerenja, vlastite tradicije, vlastite sustave
Trebamo se zapitati tko ima koristi od ovoga, koje je pravo porijeklo, perpetuiram li nešto jer istinski vjerujem u to, ili jer se bojim to preispitati, jer na kraju razlika između slobode i zatvora često nije u fizičkim rešetkama, već u našoj sposobnosti vidjeti nevidljive rešetke koje smo prihvatili kao prirodne zidove svijeta. San Vigilio del Descanso se mijenja polako, bolno, ali se mijenja. Iako selo koje je živjelo 130 godina pod kontrolom mrtvog čovjeka može konačno se probuditi i izabrati nešto drugačije, onda postoji nada za sve nas. Trebamo samo hrabrost preispitivanja, dokumentiranja, sjećanja da je tradicija bez razumijevanja samo drugo ime za zatvor i da prava skromnost nije u spavanju na podu, već u imanju hrabrosti priznati kada smo prevareni, manipulirani, kontrolirani. To je konačna lekcija San Vigilija. Ne o krevetima ili podovima, već o vječnoj ljudskoj borbi između kontrole i slobode, između straha i znanja, između udobnosti poznate laži i nužne boli istine. Neka te ova priča prati. Neka te natjera na preispitivanje. Neka te podsjeća da uvijek moramo se pitati tko je izgradio pravila pod kojima živimo i jesu li ta pravila nama na korist ili duhovima manipulatora mrtvih davno.